Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. I oto opet smo tu, samo ti i ja. Ti sam među svim tim zvijezdama. Ja sam među svim ovim ljudima. I već znaš, opet ću ti. Po ko zna koji put pričati o njoj, meni, nama. Iako nas i nema, ja ću ti pričati bez riječi, bez jednog i jedinog glasa. A ti ćeš kao i uvijek slušati. Kao stari najbolji prijatelj. Već sam ti rekao koliko me ona voli. A ja volim je. Mnogo je, mnogo volim. Život je toliko težak bez nje. Predugačak. Osim tebi nemam ko mi da kažem. Koliko je svaki dan prokleto dug. Kad nije pored meni. Koliko teško, sporo prolazi. Svaka sekunda. Znaš, pitam se. Kako je moguće da svaki put, ama baš svaki put, kad pomislim na to da nikada, nikada ne možemo biti zajedno, svaki put boli sve više i više. Ima li bol granicu uopšte? Pričali su mi kako je ljubav lijepa, kako je treba doživjeti. Ali ne ova, ova boli, boli i previše. I ne, nije ovo pogrešna ljubav, ne naprotiv, prava je. Prava je, više nego i jedna druga. Prava je to ljubav, samo pogrešno vrijeme. Biće da nas sudbina nije imala u planu i tako. I večeras si cijeli grad okupao svjetlošću. I opet si mi najljepši dio. I sve je po starom. Ti ćeš nastaviti da šalješ taj mali signal koji si ja i s tim sjajem. A ja ću je i dalje voljeti, ako treba do vječnosti. Ko zna, možda nam se sudbina ipak nasmiješi. Za svaki slučaj, ja ću čekati za uvijek. Veliki pozdrav.